Sigurno ste ih vidjeli u impresivnim videima ili uživo, ako živite u područjima s puno snijega. Apsolutno ogromni kamioni koji guraju tone zbijenog snijega, dok se čini da je sve oko njih potpuno zaustavljeno zbog oluje. No, ono što gotovo nitko ne zna, jest da oni ne čiste snijeg na jednostavan način. Ovi kamioni imaju strateški raspoređenu težinu, stružu s milimetarskom preciznošću, posipaju kemikalije, neprestano računaju i ponavljaju cijeli proces satima bez prestanka kako se ceste ne bi urušile pod snijegom. Danas ćemo vidjeti točno kako ralice za snijeg zaista funkcioniraju iznutra, zašto je njihov dizajn apsolutno ključan da bi gradovi ostali u pokretu kada zima ne popušta ni na trenutak, i koju skrivenu tehnologiju koriste za rad u uvjetima koji bi zaustavili bilo koje drugo vozilo. Ali prije nego što uronimo u ovaj fascinantan svijet ekstremnog inženjerstva, ako vas zanima kako funkcioniraju najmoćniji strojevi na svijetu, lajkajte video i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili više ovakvog sadržaja o teškoj mehanizaciji. A sada, pripremite se otkriti tajne koje malo tko zna. Kada pomislimo na tipičnu ralicu za snijeg, većina zamišlja nešto vrlo jednostavno i izravno. Veliki kamion koji gura snijeg na jednu stranu ceste i to je to. No, u praksi, ralica za snijeg je cjelovit i integriran radni sustav, posebno dizajniran za rad satima u apsolutno ekstremnim uvjetima koji bi uništili svaki normalan motor. Prednji plag je samo najvidljiviji i najočitiji dio, ali definitivno nije najvažniji dio sustava. Njegov specifičan oblik je proračunati kut i raspodjela težine pažljivo su osmišljeni kako bi pomicali velike količine snijega bez gubitka stabilnosti i oštećenja kolnika. Prednja oštrica gura snijeg naprijed, ali ga i strateški usmjerava. Ne podiže ga kako mnogi misle, već ga kontrolirano kanalizira. Zato ima specifične proračunate kutove i, u mnogim slučajevima, bočne produžetke koji omogućuju čišćenje više od jedne trake u jednom učinkovitom prolazu. Iza kamiona je postavljen još jedan apsolutno ključan dio, posipač soli ili pijeska. Njegova funkcija nije da otopi snijeg odmah kao u crtanim filmovima, već da spriječi stvaranje leda i pretvaranje ceste u smrtonosno klizalište. Cijeli ovaj složeni sustav kontrolira se pomoću snažne industrijske hidraulike. Operater može podizati, spuštati, naginjati ili okretati plag u stvarnom vremenu. Čak i dok se kamion kreće konstantnom brzinom. Da bi sve to ispravno funkcioniralo, kamion treba stvarnu i učinkovitu vuču, ojačane osovine od posebnog čelika, diferencijale s blokadom i, u mnogim slučajevima, pogon na svih 6 ili 8 kotača. Ovi sustavi omogućuju kamionu da se nastavi kretati tamo gdje bi normalno vozilo jednostavno ostalo potpuno zaglavljeno i trebalo bi mu spašavanje. A možda najbrutalnije od svega, ovi kamioni ne rade kratko. Tijekom jake oluje mogu raditi u smjenama od 12, 16 ili čak 24 sata neprekidno, jer snijeg ne čeka, a ni ceste ne mogu biti zatvorene. Sada dobro razmislite o ovome. Ralica se kreće brzinom od 50 ili 60 km na sat gurajući snijeg. Što se dogodi ako oštrica udari u poklopac šahta, duboku pukotinu ili betonski rubnik skriven pod snijegom? I na normalnom kamionu to bi bio apsolutno brutalan udarac koji bi mogao sve slomiti. No tu na scenu stupa jedan od najvažnijih i najgenijalnijih sustava ralice. Plogovi nisu kruto pričvršćeni za šasiju kamiona kao što biste mogli pomisliti. Ugrađen im je sustav zvan Trip Edge, koji se temelji na sigurnosnim oprugama visoke čvrstoće. Kada oštrica udari u čvrstu prepreku, donji dio oštrice se preklopi unatrag, potpuno apsorbirajući udarac i istog trenutka čelične opruge automatski je vraćaju u prvobitni položaj. Plag se ne lomi, ne podiže kamion naglo i ne baca operatera prema naprijed. Oštrica je doslovno živa, kreće se, trenutno se prilagođava i sama se oporavlja. Bez ovog genijalnog sustava svaki udarac mogao bi oštetiti mjenjač, šasiju ili čak uzrokovati tešku nesreću sa žrtvama. A kada radite noću s gotovo nikakvom vidljivošću, ti udarci nisu iznimka. Oni su stalan dio svakodnevnog posla.
A postoji još jedan ključan tehnički detalj koji malo tko primjećuje. Oštrica na mnogim ralicama izrađena je od wolframovog karbida. To je potpuno isti materijal koji se koristi u industrijskim alatima za rezanje visoke preciznosti. Izuzetno je tvrd, otporan na habanje i dizajniran za rad na agresivnim površinama. Ova oštrica nije napravljena da traje vječno. Dizajnirana je da se prva istroši, štiteći tako cijeli plug i kamion. To je potrošni dio koji se mijenja svake sezone. Nešto što poznavateljima upada u oči jest ovo. To su teški kamioni za ekstremne poslove koji guraju tone snijega. Pa zašto onda mnoge ralice ne koriste tradicionalne ručne mjenjače? Kod ralice najvažnija nije maksimalna brzina, već da ne prestane gurati ni sekunde. Svaki put kad ručni mjenjač promijeni brzinu, dolazi do trenutnog prekida okretnog momenta, a u zbijenom snijegu ta izgubljena sekunda dovoljna je da se kamion zaustavi ili potpuno izgubi vuču. Ako prestanete gurati čak i na trenutak, snijeg vas zaustavlja. Zato mnoge moderne flote koriste automatske mjenjače za teške uvjete rada, poput legendarnih Allison mjenjača. Oni omogućuju kontinuirane, glatke promjene bez prekida snage prema pogonskim kotačima. Ovi mjenjači održavaju stalan potisak dok se kamion kreće, čak i pri niskim radnim brzinama. Osim toga, drastično smanjuju umor operatera, što je apsolutno ključno kada radite smjene od 12 ili 16 sati bez prestanka. A sada, malo poznati trik koji koriste iskusni operateri. Sol koju vidite natovarenu na stražnjem dijelu kamiona nije tu samo da bi se posipala po cesti. I ona također služi kao proračunati strateški balast. Ta dodatna težina pomaže stražnjoj osovini da ima puno bolje prijanjanje upravo kada prednji plug gura snijeg i pokušava skrenuti kamion prema jarku. Bez te raspoređene težine straga, kamion bi imao tendenciju proklizavanja ili skretanja s ceste. Do sada smo govorili o gruboj sili, težini i teškoj mehanici, ali sada slijedi nešto što gotovo nitko ne očekuje. Snijeg se ne čisti samo fizičkom snagom, već i primijenjenom kemijom. I da, u mnogim slučajevima nečim vrlo sličnim soku od cikle. Zvuči čudno, ali to je čista znanost. Godinama je rješenje bilo apsolutno jednostavno. Obična sol. Problem je što kada temperatura padne ispod -10 stupnjeva Celzijevih, sol potpuno gubi svoju učinkovitost. U ekstremnoj hladnoći kristali se ne lijepe dobro za asfalt a kemijska reakcija postaje prespora da bi bila korisna. Praktični rezultat, bacate sol i ne događa se apsolutno ništa. Zato mnoge moderne ralice koriste napredne sustave za prethodno vlaženje. Umjesto tradicionalne suhe soli, nanose tekuću salamuru, tekuću mješavinu vode i koncentrirane soli. Budući da je tekuća, bolje prijanja uz kolnik i počinje djelovati odmah. Ali za još niže ekstremne temperature, sama salamura nije dovoljna da zadrži led pod kontrolom. Tu na scenu stupaju mješavine na bazi cikle ili industrijske melase. Ove tekućine sadrže šećere koji snižavaju točku ledišta i pomažu mješavini da nastavi djelovati čak i pri ekstremnoj hladnoći od -20 stupnjeva. Ne otapaju one same snijeg, već omogućuju soli da nastavi reagirati kada bi inače prestala. Ovo nije terenska improvizacija. I ovo je znanost o materijalima primijenjena na asfalt, a ovo što vidite na ekranu nije greška kamere niti specijalni efekt. Ovaj kamion ne proklizava izvan kontrole. On namjerno vozi bočno po autocesti. U nekim područjima, posebno na autocestama s više traka, jedan kamion može očistiti više od jedne cijele trake odjednom. Kako to postiže bez magije? Pomoću prikolica s hidrauličnim bočnim pomakom. Ove prikolice ne prate kamion kao obične, tradicionalne. Imaju upravljive osovine koje se mogu okretati potpuno neovisno. Dok se kamion kreće ravno, operater može pomaknuti prikolicu na jednu ili drugu stranu, pokrivajući do 3 cijele trake u jednom učinkovitom prolazu. Sve se to događa bez gubitka stabilnosti i bez opasnog ulaska u suprotnu traku. To je čisto inženjerstvo primijenjeno na vrlo specifičan problem – očistiti brzo, a s manje vozila i manjim rizikom od nesreća. Za upravljanje cijelim ovim složenim sustavom, operater ne koristi samo tradicionalni volan. Koristi upravljačku ploču punu hidrauličnih poluga, prekidača i funkcijskih tipki. Od tamo kontrolira prednji plog, bočna krila,
posipač soli i točan položaj prikolice. Ne izgleda kao kabina običnog kamiona. Izgleda kao kokpit komercijalnog zrakoplova. Zato se ovakva konfiguracija smatra kraljem ralica. Nisu sve ralice iste niti rade na isti način. U Sjedinjenim Državama koriste se vrlo različite konfiguracije ovisno o vrsti ceste, količini snijega i jačini zime u regiji. Zato se obično dijele u 3 glavne kategorije. Srednji kamioni. Ovo je prva linija obrane u gradovima i manjim mjestima. Ovdje nalazimo modele kao što su Freightliner M2, International MV i Ford F750. To su relativno kompaktni, olokretni i laki za manevriranje kamioni, idealni za uske ulice, stambene zone i sporedne ceste. Takav kamion može pomaknuti nekoliko tona snijega na sat i raditi u smjenama do 12 sati neprekidno, posebno tijekom umjerenih oluja. Kada je snijeg jak, a ceste su duge autoceste, na scenu stupaju pravi teškaši. Modeli kao što su International HX, Freightliner 114 SD ili Western Star 4700 i 4900 dizajnirani su za guranje snijega satima bez odmora. Imaju ojačane šasije od čelika visoke čvrstoće, robusnije osovine i motore dizajnirane za održavanje konstantnog okretnog momenta, a ne maksimalne brzine. U ekstremnim uvjetima oluje, jedan teški kamion može pomaknuti desetke tona snijega po smjeni i raditi 16 ili više sati uz minimalne izmjene. A tu su i ekstremne zvijeri koje izgledaju kao da su izašle iz znanstvene fantastike i koje većina nikada neće vidjeti uživo. Ovdje govorimo o vozilima kao što je Oshkosh, koji se koristi na međunarodnim zračnim lukama i strateškim vojnim bazama, sposoban očistiti cijele piste u jednom brzom prolazu. Ova čudovišta mogu imati do 8 pogonskih kotača, motore s više od 500 konjskih snaga i plugove šire od 6 metara. Toliko su veliki da su potrebna 2 operatera koja rade istovremeno kako bi kontrolirali sve sustave. Ili legendarni Mercedes Unimog, svjetski poznat po svojoj vuči u ekstremnim planinskim područjima, na nemogućim usponima koji prelaze 45 stupnjeva i na cestama gdje običan kamion doslovno ne bi preživio niti stigao. Pa di Unimog ima jedinstvenu sposobnost zglobnog kretanja koja mu omogućuje da sva 4 kotača ostanu u kontaktu s tlom čak i na potpuno neravnom terenu. Njegov sustav vuče može neovisno raspodijeliti snagu na svaki kotač prema potrebi. Ovdje spadaju i zglobni kamioni s proširivim bočnim krilima, sposobni pokriti do 4 cijele trake istovremeno bez potrebe za višestrukim prolascima. Ovi strojevi mogu doslovno pomaknuti stotine tona snijega u jednom radnom danu i raditi praktički bez prestanka dok oluja i dalje bjesni. A postoje i još specijaliziranije konfiguracije. Na Aljasci i u arktičkim područjima Kanade postoje ralice koje rade na temperaturama od -40 stupnjeva Celzijevih. Ovi kamioni imaju sustave za predgrijavanje motora koji moraju raditi satima prije pokretanja. Imaju posebna ulja koja se ne smrzavaju. A dizelsko gorivo tretirano aditivima protiv smrzavanja i kabine sa sustavima grijanja koji troše energije kao mala kuća. Gume su posebne, sa smjesama gume koje ostaju fleksibilne čak i pri ekstremnim temperaturama. U nekim planinskim područjima, Kolorada i Wyominga, koriste se ralice opremljene kontroliranim eksplozivima. Nije šala. Kada se snijeg nakuplja na opasnim padinama, stvarajući prevjese koje bi mogle uzrokovati lavine, ovi kamioni nose lansere s eksplozivnim punjenjima, koji kontrolirano detoniraju snijeg prije nego što padne na cestu. Ništa od ovoga nije jeftino ni dostupno. Nova, dobro opremljena ralica sa svim sustavima može koštati između $140.000 i $500.000, ovisno o veličini, hidrauličkim sustavima i specijaliziranim dodacima. Ako dobro pogledate flote, mnoge ralice nisu sjajne i nove. Zapravo, i neke su u aktivnoj službi desetljećima. I to nije zbog nedostatka državnog proračuna, već zato što moraju trajati generacijama. Većina koristi velike motore tradicionalnog provjerenog dizajna, bez rekordnih brojki snage. Ono što je važno
je stalan okretni moment i apsolutna pouzdanost. To su motori koji mogu raditi satima na niskim okretajima bez nepotrebnog stresa koji bi ih uništio. Još jedna ključna stvar. Malo složene elektronike, manje senzora koji mogu zakazati, manje modula i manje stvari koje mogu otkazati na ekstremnoj hladnoći. Kada radite na minus 20 stupnjeva, jednostavnost nije luksuz. To je prednost za preživljavanje. Zato i dalje koriste robusne automatske mjenjače ili, kod manjih modela, vrlo robusne ručne mjenjače. Mjenjače dizajnirane za kontinuirani teški rad, a ne za učinkovitost na papiru. Mijenjaju brzine kada treba, bez nepotrebnog opterećivanja pogonskog sklopa, a šasija ralice živi zaista težak život. Stalni udarci, vibracije, torzije i tone stalnog potiska. Zato su to ojačane strukture, dizajnirane za svakodnevno zlostavljanje, a ne da dobro izgledaju u katalogu. Ali najveći neprijatelj ovih kamiona nije snijeg ni hladnoća, već korozivna sol. Sol ubrzava koroziju kao malo koja tvar, a ipak ovi kamioni ostaju u službi. Tajna je u stalnom i religioznom održavanju. Često pranje šasije, posebno nakon svake oluje. Nanošenje antikorozivne zaštite, posebnih premaza i dijelova dizajniranih za zamjenu kada zahrđaju. Nije poanta da ne zahrđaju, već da korozija nikada ne dobije konačnu bitku. Zato vidite ralice stare 15 ili 20 godina koje još uvijek savršeno rade, ali nijedan kamion, koliko god bio čvrst, a že ne kreće se sam niti donosi odluke. Iza svake ralice stoji stvarna osoba koja radi u brutalnim uvjetima. Tijekom jake oluje, normalne 8-satne smjene potpuno nestaju i zaboravljaju se. Mnogi operateri rade 12, 14 ili čak 16 sati neprekidno s minimalnim pauzama od 15 minuta. Prioritet nije završiti smjenu udobno i na toplom, već održati cestu otvorenom i sigurnom za hitni promet. Većinu vremena operater ne vidi jasno cestu ispred sebe. Vidi gust snijeg, zamućena svjetla i zbunjujuće odraze na vjetrobranskom staklu. Linija između asfalta, opasnog jarka i suprotne trake često vizualno jednostavno ne postoji. Svaki prolaz može skrivati nešto potencijalno opasno ili smrtonosno. Podignuti poklopac šahta, zaustavljeno vozilo bez svjetala, pješak ili nevidljiva ploča crnog leda. Prostor za pogrešku je minimalan, a posljedice mogu biti smrtonosne i za operatera i za druge. A možda je psihološki najteže ovo što nitko ne spominje u opisima poslova. Ovi kamioni rade upravo onda kada se svi drugi sklanjaju u svoje domove, u gluho doba noći, na ekstremnoj hladnoći i kada nitko drugi ne želi biti vani ni minutu. Ali ima još toga za dodati o modernoj tehnologiji. Najnovije ralice opremljene su preciznim GPS-om koji točno mapira gdje je kamion prošao. To spriječava da se isto područje čisti 2 puta, dok druga ostaju neočišćena. Neki napredni sustavi čak koriste senzore koji u stvarnom vremenu očitavaju temperaturu kolnika. Zašto je to važno? Jer potrebna količina soli varira ovisno o točnoj temperaturi asfalta. Previše soli je skupo rasipanje i zagađuje. Premalo soli i led se svejedno stvara. Moderni sustavi izračunavaju točnu potrebnu količinu i automatski prilagođavaju brzinu posipača. To može uštedjeti $1000 u svakoj oluji i značajno smanjiti utjecaj na okoliš. A na novim modelima kamere su posvuda. Prednje, stražnje, bočne kamere, a neke čak imaju i termalne kamere koje detektiraju toplinu. One mogu identificirati vozila u nesreći prekrivena snijegom ili osobe koje bi mogle biti u opasnosti u jarku. Komunikacija je također ključna. Svi kamioni su povezani stalnom radio vezom s kontrolnim centrom koji koordinira operacije. Ako se jedan kamion pokvari, drugi mora odmah preuzeti njegovu rutu. Ako dođe do nesreće, svi obližnji kamioni se obavještavaju da izbjegavaju to područje ili pomognu ako je potrebno. Prije nego što se zapitate koliko ovi operateri zarađuju, postoji važna stvar koju vam gotovo nitko neće iskreno reći i koja mijenja cijelu perspektivu. Mnogi vozači ralica rade ovaj specifičan posao samo 3 do 5 mjeseci godišnje, ovisno o tome koliko je jaka zima.
Ostatak vremena, ako rade za državu ili općinu, održavaju ceste ljeti, krpaju rupe, iscrtavaju linije ili obavljaju razne javne radove. A ako su privatni poduzetnici, čim se otopi zadnji snijeg, doslovno nestaje posao i prihod. Ali tijekom zime, kada sve stane zbog oluja, oni ne mogu stati ni na sekundu. Vječne smjene, ekstremna hladnoća koja peče izloženu kožu, nula vidljivosti i stalna opasnost. I upravo se u tih nekoliko mjeseci zarađuje veći dio cjelokupne godišnje plaće. Prosječna plaća može se kretati od 40.000 do 70.000 dolara godišnje, ovisno o državi, te iskustvu operatera i rade li za javni ili privatni sektor. Države s jačim zimama poput Minnesote, Wisconsina ili Maina obično plaćaju bolje, ali taj se novac zarađuje radeći u uvjetima koje većina ljudi ne bi izdržala ni jedan jedini dan. Nije to samo vožnja velikog kamiona, to je donošenje odluka u djeliću sekunde koje mogu spasiti živote ili uzrokovati nesreće. To je nošenje s nestrpljivim vozačima koji vas opasno pretječu. To je svijest da ako pogriješite, hitna pomoć neće moći doći do hitnih slučajeva. To je odgovornost održavanja cijeloga grada funkcionalnim dok on spava. A sada, iskreno pitanje koje si morate postaviti. Biste li vi radili ovaj posao za tu godišnju plaću? Biste li proveli 16 sati neprekidno gurajući snijeg na minus 20 stupnjeva Celzijevih, znajući da 1000 ljudi ovise o vama? Biste li se mogli nositi s pritiskom znajući da jedna greška može koštati života? Lako je gledati ove kamione izvana i misliti da samo guraju snijeg. Ali sada znate istinu. To su nevjerojatno složeni strojevi kojima upravljaju ljudi koji rade posao koji većina ne bi mogla ili ne bi htjela raditi. Ako vam je ovaj video pomogao da cijenite rad ovih operatera i impresivno inženjerstvo iza ovih strojeva, ne zaboravite lajkati, podijeliti s nekim tko živi u snježnom području i pretplatiti se na kanal za još sadržaja o ekstremnom inženjerstvu i teškoj mehanizaciji. Ostavite nam u komentarima jeste li ikada vidjeli jedan od ovih kamiona u akciji ili živite li u području gdje su oni neophodni svake zime. Ispričajte nam svoje iskustvo. Vidimo se u sljedećem videu gdje ćemo nastaviti istraživati najfascinantnije inženjerstvo na svijetu.